Da. I ja sam to zadovoljstvo prepustio supruzi. Aha, znači obveznice su na nju. Tako je. Evo, ako nema više pitanja, hvala vam. A samo možete reći ili neki simbolični iznos ili nešto osjetnije? Pa simbolični iznos kao doprinos i dokaz, dakle, da podržavamo ove napore Ministarstva financija, prvenstveno, dakle, da nas osvijeste o tržištu kapitala i naravno da sa ovom mjerom, u kojoj će vam sad, nakon mene, ministar Piletić reći, pojačamo financijsku pismenost. Ali više nego ministar Gutković. On je javno rekao. On je 500 eura rekao da će uložiti. Toliko će riskirati. Dakle, simboličan iznos kao doprinos i dokaz, dakle, da podržavamo ovu mjeru ministarstva. Ali hoćete li riskirati više nego ministar Gutković? Hvala lijepo.